U povodu 1. listopada Međunarodnog dana starijih osoba, općinski načelnik općine Križ Marko Magdić i predstavnici Gradskog društva Crvenog križa Ivanić Grada te Općinskog društva Crvenog križa tradicionalno su prigodnim poklonima darivali 22 osobe s područja općine Križ. Velika stvar kad možemo posjetiti nekoliko obitelji u kojima se slavi i obilježava Međunarodni dan starijih osoba. Ovo je jedan pokazatelj da i općina Križ participira u tom segmentu. Dakle, u sklopu Crvenog križa i u suradnji sa Gradskim društvom Crvenog križa i općina Križ izdvaja određena sredstva iz svog proračuna kako bi na taj način dostojno obilježila između ostalog i ovaj dan. Moram reći da svake godine tradicionalno obilježavamo ovaj dan, kao što i obilazimo obitelji i evo koristimo jednu priliku da svim osobama koji pripadaju toj kategoriji, na neki način čestitam njihov dan. Općina Križ ima izuzetnu suradnju sa Gradskim društvom Crvenog križa, te je niz projekata kroz čiju realizaciju općina Križ nastoji naglasiti da su starije osobe važni članovi svakog društva. Već tradicionalno Crveni križ u suradnji sa općinama i gradom Ivanić Gradom obilazi osobe starije od 90 godina, znači na sami dan, znači 1.10. kada se obilježava Svjetski dan starijih osoba, te ih na taj način prigodno daruje sa prigodnim paketima i obilazi ih te se malo sa njima podruži. Na području općine Križ ukupno su 22 osobe starije od 90 godina, a jedna od njih je Gašparović Ana iz Križa, rođena 1919. godine. Koliko posjeta znači za gospođu Anu? Lepo mi je i drago mi je. Ipak mislim da neko nešto da znam. A ovako kad nikoga nema dojde, malo kad da neko ne dojde k meni. I tak se i dođu ove cure i tak. Onda se spominjamo, šalimo i tako. Posjeta povodom Međunarodnog dana starijih osoba je još jedan pokazatelj kako općina Križ ukazuje na važnost osiguravanja životne sredine koja se može prilagoditi potrebama i sposobnostima stanovnika treće dobi, njihovim intelektualnim i fizičkim mogućnostima, te je svakako pokazatelj kako općina Križ brine za sve stanovnike bez obzira na starosnu dob.